ispunjavamo svoje obećanje. Kratko i jasno. Tako naravno onda jedan od značajnijih dana u povijesti Hrvatske demokratske zajednice. Jer HDZ je osnovan, kao što znate, na Jarunu, u onoj baraki, u lipnju 1989. godine. Krenuli smo svekoliki razvoj grada i vjerujem zaustavili negativni demografski trend. Samo gradska tragedija. Kao država i narod ostvarili smo sve vanjsko-političke cilje za ostvarenje hrvatskog sna na čast prvom utemeljitelju i prvom predsjedniku. Smo prvu fazu stare gradske nezavisnih cesta, pred završetkom je i druga faza nezavisnih.